ovako. Prva teza što se tiče njega, to je jasno pokazuje njegov stav da on politizira vojsku. Saziva zapovjednike, onda radi nekakve performanse poslije toga gdje on njima objašnjava kako on nešto zaključio, pa čovjek realno ne zna kako su ustav vojske funkcionira. To vam je jasno. Vidite sami toga da tumači, samih ovih poteza koje rade, tumači zakon na način koji on želi tumačiti, ne ono što je u interesu za hrvatsku vojsku. Interes za hrvatsku vojsku definitivno nije da su na naslovnicama svaki dan, što on čini. Ja sam rekao, dok god se tako ponaša, ne pojavljujem se na događajima s njim, ne želim da mu Mario Banožić bude izgovor za njegovo ponašanje koje čini konstantno. Dakle, ono što mogu napraviti, to je sjest sa načinom glavnog stožera sa zapovjednicima, raditi na tehničko-taktičkim studijama, na strategiji, na DPR-u, na izmjenama zakona, na takav način skromno u tišini raditi za hrvatsku vojsku, a on ove performanse koje radi gore sa zapovjednicima da bi pokazao svoju nekakvu veličinu lika i djela, nije pokazao na jedan drugi način. Nigdje njegov potpis, niti u mandatu kao premijera, niti sad kao predsjednika, neće stati što je učinio za hrvatsku vojsku. U mandatu premijera Milanovića, njega kao premijera, potpisan je ugovor o obalnim ophodnim brodovima. Oni još uvijek nisu dovršeni, dakle 4 broda još uvijek nisu dovršena. Što ste vi napravili da se ta priča o Brodosplitu završi? Jeste li prije tjedan dana razgovarali sa Tomislavom Debeljakom dok ste bili u Splitu? Prije više od tjedan dana, ja se ispričavam, 2 tjedna. Odnosno, što je konkretno poduzeto i hoće li Tomislav Debeljak i splitski škver završiti obalne ophodne brodove? Dakle, ako ćete sada ponoviti tezu da je angažirano državno odvjetništvo i da radite u tišini i nešto pokušavate, to me ne zanima, to govorite već godinu dana. Konkretno, ko će završiti vojne brodove? Dakle, imamo u ovom slučaju 2 teze. Dobro se zaključili, ugovor je potpisan 2014. godine. Hajde, premotajte vaše priloge, pa vidite gdje je Zoran Milanović rekao da on ostavio nekakav dobar ugovor, pa da neko kasnije negdje pogriješio. Dakle, ugovor očito nije bio dobar dok je došao do faze 2023. godine i odnosno ovu situaciju koju imamo. Pitali ste za Split, ja sam rekao da ja nisam ovdje da odbacujem vaše teze. Ne znam tko vam je rekao da sam bio s Tomislavom Debeljakom. Nikada se s Tomislavom Debeljakom nisam našao izvan službenih sastanaka. Ja sam rekao gdje sam bio u Splitu, bio sam sa studentima forenzike, podržao sam predavanje i išao sam iz Splita. Pogotovo u trenutku kada je u ovom cijelom procesu angažirano državno odvjetništvo s ciljem upravo pozitivnog završetka ove cijele priče, pozitivno prije svega za Republiku Hrvatsku, ne pada mi na pamet se naći sa nekim, da li iz Brodosplita ili Tomislavom Debeljakom, bilo kim drugim, a da to za to državno odvjetništvo ne zna za taj moj potpis. Dakle, mi imamo jasno formirane ugovore, anekse ugovora koji su potpisani, zakon o obveznim odnosima, državno odvjetništvo je tu. Ono što mi činimo, to je da jednostavno dobijemo napokon jasan odgovor Brodosplita, odnosno tvrtke BSO, da li su oni u stanju završiti brodove ili ne. Dakle, a kako niste dobili taj odgovor? Odgovor čekate više od godinu dana, Debeljak traži 35 milijuna eura još. A temeljem čega da Debeljak dobije 35 milijuna, kad je temeljem isto toga zakona, kad je ugovor potpisan, dobio oni svoj maksimum. Zašto ne okončate tu priču? Treba samo odgovor jasan od Tomislava Debeljaka i Brodosplita da li je u stanju završiti brodove. I na tome odgovlači.